predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić, Mahmud Mašo Obralić, zatim Nermin Salman, Abbas Ali. Sportiste. U ime završene porodice Cijeća, zahvaljujem vam se svima koji su danas prisutni na ovom našem rukometnom klubu Bosna Visoko, rukometnom klubu Bogošća i predstavniku na razne načine. I pored beskrajne tuge koja nas je zavisila, osjećamo ponos. Na zaklanjati u 13 sati, nakon čega će se ukop obaviti na gradskom groblju Visokom, dok će se tekvi proučiti u 13 sati u